biblijski portret Isusove mame. Evo, već puno, dugo godina, možda 25 godina, ja mislim da propovjedam i nisam siguran da sam ikada na tu temu govorio, a mislim da nisam siguran ni da sam čuo ikada cjelovitu poruku na tu temu. Ne kažem zbog toga da će ova biti nešto revolucionarna, zapravo ćemo pročitati zajedno i proći stvari o Mariji koje su zapisane u Bibliji, koje ste već čitali, ali ćemo obratiti pažnju na nju kao osobu, kao što smo puno puta obratili pažnju na nešto što je prolazio Mojsije, nešto što je prolazio Petar, Pavao, Ivan ili neko drugi kroz čiju smo kameru gledali Isusov život i gledali njegova iskustva i bili ohrabreni tim svjedočanstvom. Ako pročitamo da je rečeno da će sve generacije, kaže, od sad će me evo svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto ime njegovo. Znači, Marija kaže za sebe da će sve generacije, to uključuje i našu generaciju, da će je zvati blagoslovljenom, da će je nazivati blagoslovljenom. Znate da Isus ima te načine, on kaže za onu ženu, recimo, što je izlila miris na njega, on kaže, gdje god se bude propovjedala radosna vijest, i nju će se spomenuti. Znači, imamo takvu situaciju da je ovdje rečeno da zbog onoga što je prošla, iskusila, doživjela Marija, da će sve generacije nazivati blagoslovljenom. Najblagoslovljenija među svim ženama. Jel? I ako vidimo da je to tako, onda ćemo vidjeti da postoji jedan ogroman nerazmjer između toga koliko se pažnje ili proučavanja, propovjedi i poučavanja daje na temu nekih drugih muških heroja vjere. Evo, neki su ovdje. Novozavjetnih u odnosu na nju. Zašto je to tako? Evo zašto. Zapravo je riječ o... Samo malo da vam mađim. Ovome. Prekomjerna reakcija. Evo, poslužit ću se jednim pravnim primjerom. Znači, ako vas netko napada sa nožem i želi vas ubiti, znate li šta vi smijete sve učiniti da se obranite? Do koje mjere možete ići? Do? Slabo vas čujem. Pobići, dobro, ali šta zakonito smijete? Jel znate da zakonito smijete oduzeti život čovjeku koji vam želi uzeti život i da će se to smatrati nužnom obranom i da ćete biti proglašeni nevinim za ubojstvo? Da? Zato što se to zove nužna obrana. Znači, braniš se... E sad, kad je nužna obrana prekoračena? To se zove prekoračenje nužne obrane. Kada si mogao izbjeći napad na sebe, čineći manji napad na tu osobu. Osim nužne obrane, imate i krajnju nuždu. To vam je kad nešto oštetite, zato da bi spriječili neku drugu štetu koja je prijetila. Recimo, ako vidite da je, ne znam, da nešto pada na vaše dijete i vi to gurnete i razbijete izlog od restorana, onda nećete odgovarati, nije nam još dobar zvuk. Ti to bolje znaš nego ja. Neće nam biti još uvijek, nećemo odgovarati za štetu zato što smo otklanjali neku drugu štetu koja je bila. Ali ako napravimo veću štetu od onoga koja je prijetila, to se zove prekoračenje ili prekoračenje krajnje nužde. Jel? Znači, šta se dogodilo u biblijskom proučavanju? Prekoračenje nužne obrane. Ili prekoračenje krajnje nužde. Šta se dogodilo? Dogodilo se to da je Marija najblagoslovljenija među svim ženama. Da je ona koja je, kaže da će sve generacije zvati blagoslovljenom. Da ona koja je bila nevjerojatna žena vjere, da je kroz povijest, kroz različite tradicije i utjecaje se dogodilo da su ljudi počeli raditi njezine plastične kamene i drvene kipove i ljubiti ih i moliti im se kao Bogu. I onda je neko rekao, ne, to je pretjerano. To je davanje prevelike, to je obožavanje, to pripada samo Bogu, a znamo da Božja riječ kaže da se ne smije stvorenje štovati kao stvoritelja. I onda zbog toga često puta oni koji proučavaju Bibliju, oni pokušavaju na neki način reći, ne, to nije dobro, to je pretjerano. I onda zbog toga se može dogoditi da se njezin pravi značaj umanji
Znači, šta vam želim reći? Da zbog toga što netko zloupotrebljava i nešto čini što nije dobro, dogodilo se jedno drugo prekoračenje nužne obrane. Znači, umanjivanje važnosti, uzora, primjera i svega onog što možemo naučiti iz Marijinog života. A znate šta je problem? Kad mi stalno imamo muške heroje i muške primjere, onda mi dajemo i muškarcima i ženama primjere kroz muškarce i potičemo ih na vjeru. A evo, samo u ovoj prostoriji je pola majki. A obično je u većini kršćanskih zajednica, crkava, više od pola žena. I onda mi kažemo, evo, trebamo biti kao Petar. A Petar kaže tamo, ja sam ostavio ženu, kuću i to sve za, radi tebe, što ću za to dobiti? Isus ga pohvali. Onda mi kažemo ženi, evo, ugledaj se u Petra. A znaš kad će ti ona ostaviti kuću i djecu i to? Nikada. I ne treba. Ona će se spasiti vršenjem majčinskih dužnosti. Ona bi voljela da to ni ne piše u Bibliji, da može reći mužu, viš da to nigdje ni ne piše. Kužite? Ali stalno su te, ti primjeri, ti izazovi i ti modeli. I večerašnju propovijed ćemo posvetiti tome da jedno temeljito proučimo malo o Mariji. Jel može? U sve pravo poštovanje prema Božoj riječi koji nam opisuje njezin život i njezino. Inače, ovo što vam danas govorim, to nam je proizašlo iz našeg proučavanja na kućnoj grupi, čija je tema bila nešto sasvim drugo. Evo malo. Elizabeta i Marija, poznate su nam te dvije osobe, jel tako? Malo ćemo čitati Bibliju. Evo. U dane Heroda, kralja judejskog, bijaše neki svećenik, imenom Zaharija iz razreda Abijina. Žena mu bijaše od kćeri Aronovih, a ime je Elizabeta. Oboje bijahu pravedni pred Bogom, živjeli su besprijekorno po svim zapovjedima i odredbama gospodnjim. Kakvi su ovo dvoje ljudi? Top. Jel tako? U odnosu na židovske standarde, Božih objava, starog zavjeta, pridržavanja, ovaj čovjek je svećenik. Ona i žena mu je iz svećeničkog roda, iz Aronovog roda, jel, odakle dolaze svećenici. I oni su stvarno se pridržavali Božje riječi koliko su najbolje umjeli i bili su proglašeni od Boga pravednim zbog njihove vjere i odnosa prema Božje riječi. Aleluja. Ok. No, ta mala riječ, no ili ali, međutim, nisu imali djeteta, jer Elizabeta bijaše nerotkinja, a oboje već poodmakle dobi. Dok je Zaharija jednom po redu svog razreda obavljao svećeničku službu pred Bogom, ždrijebom ga zapade po bogoslužnom običaju da uđe u svetište gospodnje i prinese kad. Za vrijeme kađenja sve je ono mnoštvo naroda vani molilo. Znači, u to vrijeme čovjek bi ušao sam, svećenik bi ušao na jedno mjesto u hramu gdje bi on molio, a sav narod je ostajao vani i molio se. A on se je molio za njih. I on je sad došao ovdje moliti se ne za sebe, nego za sve one koji se vani mole, a koji ne smiju ući u hram. Dobro? I dok se on tako molio za njih, a njemu se ukaza anđeo gospodnji, stajao je s desne strane kadijanog žrtvenika. Ugledavši ga, Zaharija se prepade i strah ga spopade. No anđeo mu reče, ne boj se Zaharija, uslišana ti je molitva. Dobro. Znači on je došao kao svećenik i on se tu moli za sve te ljude koji su se vidjeli. Cijelo mnoštvo naroda je vani koje se isto moli, ali ne smije ući unutra. On je u njihovo ime tamo. To je ono što je u Novom Zavetu ukinuto, jer je Isus ušao u svetinju nad svetinjama umjesto nas sviju, prinio svoju žrtvu i omogućio danas da svaki čovjek, svaki muškarac, svaka žena, svako dijete može bilo kada doći u Božju prisutnost. Zamisli, koje čudo. To je, Novi Zavjet je revolucija. I njemu kaže on, uslišana ti je molitva. Koja? Jel on mislio koja? Zna on koja? Ona što moli cijeli život. Jel razumijete? Žena tvoja dobit će dijete. Ok. Znači, to je ono za što smo se cijeli život molili. I sad, o tome sam već govorio. Mi se cijeli život molimo za nešto, onda kad se to dogodi, onda ne vjerujemo da je se to dogodilo. Istina. Molimo se za ozdravljenje, onda dođemo i onda neko veli,
da je ozdravio, onda mi kažu, ma nije, ma jesi bio kod doktora, jesi se dobro pregledao, jel? Ili, ne znam, oni su se molili da Petar iziđe iz zatvora, Petar dođe, kuca na vrata, otvori, žena hoće otvoriti, vele ona, veli, ko je, Petar je. Ona ode njima, veli, hej, tu je, Petar je na vratima, veli, ti si luda. A mole se, molitveni sastanak, mole se da Petar dođe, veli, ti si luda. Veli, mora biti da je njegov anđeo, jer to je vjerojatnije vjerojatno nego da je on. S obzirom da su se molili za njega cijelu večer da dođe. Nevjerojatno, jel? Mislim, to se ja čudim nad sobom i nad svima nama. Žena će ti, Elizabeta, rojiti sina, nadijenut ćeš mu ime Ivan, to je Ivan Krstitelj. Biće ti radost i veselje i rođenje će njegove mnoge obradovati. Biće doista velik pred gospodinom. Ni vina, ni drugog opojnog pića neće piti. Duha svetog biće pun, već od majčine utrobe. Mnoge će sinove Izraelove obratiti gospodinu Bogu njihovu. Ići će pred njim u duhu i sili Ilijinoj da obrati srca otaca k sinovima i nepokorne k razumnosti pravednih, te pripremi gospodinu narod pripravan. Ok. I sad kad mu je anđeo to sve rekao, ovo je reakcija svetog, pravednog, besprijekornog Zaharije. Na to Zaharija reče anđelu, po čemu ću ja to razaznat? Ta star sam, a i žena mi je poodmakle dobi. Anđeo mu odgovori, ja sam Gabriel, koji stojim pred Bogom. Poslan sam da govorim s tobom i da ti donesem ovu radosnu vijest. I evo, budući da nisi vjerovao mojim riječima, koje će se ispuniti u svoje vrijeme, zanjemit ćeš i nećeš moći govoriti do dana dok se to ne zbude. Koliko je bio njem? Hm? 8 mjeseci. A jedino ako je bilo nedonošće. 9 mjeseci. Pogađaš, dobro, blizu si. 9 mjeseci. E, 9 mjeseci biti njem nije malo, jel da? Znači, dođeš, hoćeš ići u dućan, onda objašnjavaš se nešto sa ženom, a on... I to, i nemoj, moraš pisat na mote i to sve. 9 mjeseci je puno. Zašto je bio njem? Zato što nije vjerovao. Znači, došao mu je anđeo reći, slušaj, e, znaš ono za što se moliš cijeli život? Evo, ja sam Gabriel, stojim pred Bogom, došao sam ti donijeti vijesti. Ali on to nije vjerovao. A anđeo kaže, slušaj, bez obzira što ti to ne vjeruješ, to će se, moje će se riječi ispuniti. I tako je bilo. Ajmo malo vidjeti ovo drugo. Kako je izgledao taj drugi susret. Anđeo k njoj uđe i reče, zdravo, milosti puna, gospodin s tobom. Na tu se riječ ona smete i stade razmišljati kakav bi to bio pozdrav. No anđeo joj reče, ne boj se, Mario, ta našla si milost u Boga. Evo začećeš i roditi sina i nadijećeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se sin Svevišnjega. Njemu će gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova i kraljevaće nad domom Jakovljevim u vijeke i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Ona zna da zna kako nastaju male bebe, jel? Ali misli da možda anđeo nije informiran. Ne kako nastaju male bebe, nego da ona i njezin zaručnik Josip nisu se još oženili, nego da su samo u zarukama i da žive u čistoći. Na to će Marija anđelu, kako će to biti kad ja muža ne poznajem? Anđel odgovori, Duh Sveti sići će na te i sila će te Svevišnjeg osjenit. Zato će čedo i biti sveto, sin Boži. A evo tvoje rođakinje Elizabete i ona u starosti svoje zače. I njoj, nerotkinji prozvanoj, ovo je već 6. mjesec. Da Bogu ništa nije nemoguće. Na to Marija reče, evo službenice gospodnje, neka mi bude po riječi tvoje. I anđeo otiđe od nje. Koja je razlika između Zaharije i Marije? Jel ona povjerovala? A jel on povjerovao? Jel li ona imala pitanja? Jel problem ako imamo pitanja? Ali ona je imala pitanja s vjerom. Razumijete? Ona je pitala u smislu, pa jel ja onda trebam se sada udati pa spavati sa svojim mužem? Ili kako će se to dogoditi? Šta treba? Ona je pitala s vjerom. Njeno pitanje nije bilo pitanje nevjere. I ona kaže, ali moramo znati ovo, to da nerotkinja rodi, to sa Elizabetom i Zaharijom, to se dogodilo već u Bibliji puno puta. Puno, puno puta. Baka Sara je rodila sa 9 banki. Rebeka nije mogla rađati pa je ipak rodila. Molila se za nju pa je rodila. I puno, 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 Samsonova mama nije mogla rađati pa je rodila Samson. Znači,
Samuelova mama isto nije mogla rađati pa je rodila. Znači, puno je primjera kojih imamo u kojima je netko ko nije mogao imati djecu ili je bio star dobio dijete. Ali ovo što se ovdje priča, to se nikad nije dogodilo, niti će se ikad više dogoditi. A to je da mlada cura, neudata, koja je djevica i koja nikad nije spavala ni s jednim muškarcem, ostane trudna i rodi. To je trebalo vjerovati. Jel razumijete koliko je to teško za vjerovati? To nije ono, pa kako ću ja kao bakica rodit, pa... To nije, a Sara se nasmija. Ne, to je nešto drugo. Ova vam je specijalac. Ova vam je specijalac. Marija vam je nevjerojatan lik. Samo šta je? Prekomjerna reakcija. Svi oni prikazi Marije koje smo vidjeli, jel znate kako se obično prikazuje ona? To ti daje dojam neke ono, nek mi bude prema riječi tvoje. Sad ćete vidjeti da to sve samo ne takva osoba. Pazi ovo. Kad je Elizabeta zatrudnjela, ona kaže, evo gospodin se udostajao skinuti sramotu s mene. Zašto? Zato što žena koja nije mogla imati dijete u ono vrijeme, u izraelskom narodu se smatralo da je to Bog kažnjava, da je to sramota. U ovom slučaju ona nije mogla imati dijete da bi se Bog proslavio. Kao što Sara nije mogla imati dijete zato da bi se Bog proslavio i da bi se Sarino ime spominjalo po cijelom svijetu. Jel razumimo to? Ali do tada Elizabeta i Zaharija, oni se mole za druge ljude, oni je svećenik, oni su pobožni ljudi, a svi u selu pričaju. Ko zna zašto ti njih Bog kazni? Ko zna? Možda je imala abort. To je sigurno Bog kazni. Zašto ne može imati dite? Pa, Bog je da se dica rađaju, je li tako? Normalna je stvar da muško i žensko imaju dijete. Zašto nema? Sigurno ima nešto loše. Jel razumijemo? Znači, ona je nosila sramotu. I to ko zna koliko godina. Ovdje nam ne piše koliko u podmakloj dobi. Jel ona je imala 50 godina? Jel imala 40 godina? Jel ima 60 godina? To ne znamo. Ali znamo da je bila starija. Međutim, Marija, kada je Marija ostala trudna, Bog je na nju stavio sramotu. Jel' tako? Prvo sramotu pred svojim zaručnikom, jer ju je on, kao što znamo, htio otpustiti, jer je smatrao da je ona s nekim spavala i ostala trudna i da laže sve to o anđelu. I budući da ju je volio, a te priče, zamisli da ti imaš curu i nisi nikad s njom spavao, na ti dođe, znaš, ja sam trudna, došao mi anđeo i rekao mi je, evo, talalala, i ti kažeš, je, anđeo, to je ti, aj, siktar. A bio dobar čovjek, nije ju htio sramotiti, pa je htio potajno je pustiti. Ali mu je Bog došao u snu i rekao, slušaj, nemoj se bojati uzeti nju za ženu. To što ti ona nosi, to je Duha Svetoga. Ali ne samo to, nego one nazaretske čakule. Razumite? Pa znalo se to je bilo pre... Kako ona sad trudna, već je rodila, koliko je, pa to dijete nekako se brzo rodilo, a oni su se oženili prije 5 mjeseci, a znamo mi svi računat. Jel znate kako su izgledale nazaretske čakule? E, kao i naše. Jel znate kad Isus spašava preljubnicu? Jel sjećate, čitajte Ivanovo 8. poglavlje, ono započinje s ovim, žena je uhvaćena u preljubu, oni je donose. Isus kaže, ok, uzmite kamenje i svi zatrpajte, ali ćemo se dogovoriti da prvi baca ko nije nikad sagriješio. I oni lagano puste kamenje i od starijih prema mlađima idu ča. I on nastavlja s njima govor. I on im govori, slušajte, vama je otac đavao, jer hoćete činiti njegovu volju. Znate što oni njemu kažu? Gle, mi nismo rođeni u preljubu kao neki. Ne možemo sa 100% sigurnošću tvrditi da je to, ali najvjerojatnije oni aludiraju na njega. Na njega. Ti si rođen iz preljuba. Znamo mi tvoju priču iz Nazareta. Znači, Marija je, slušajte me, Marija je dobila slavu kroz sramotu. Njoj je trudnoća ovakva, donijela sramotu.
Ajmo malo vidjeti u čemu se očitovala sve Marijina vjera. Razmišljajte o mami, razmišljajte iz perspektive mame. Prvo, ovo neobično začeće o kojem smo pričali. Drugo, njezina trudnoća. U vrijeme njene trudnoće, baš tada, je propisano da svak mora ići u grad iz kojeg je da bi se napravio popis stanovništva. Ali znate to? Oni žive u Nazaretu u Galileji. 5 sati vožnje do Betlehema s autom. Pretpostavljam da znate da nisu imali auto. Ok, znači trudna žena treba roditi. Neki misle, uvijek nam prikazuju kao Josip skromni ide pored nje, a ona jaše na magarcu. Samo morate znati da je magarac onog vremena bio auto. I nisu ljudi koji su bili siromašni svi imali magarce i konje. A da su oni bili siromašni znamo iz toga da kad su donijeli prinijeti Isusa, onda su prinijeli samo 2 golubića. A to je činila sirotinja. Svako ostali koji si je mogao priuštiti janje, on je prinio janje. A janje košta 100 eura, znamo i sad tu na Tromilji ili bilo gdje, za 100 eura može dobiti janje. 800 kuna maks. Ok, da se tebi rodio Mesija, pa jel bi skupio 800 kuna? Pa žico bi nekoga. Zamisli, oni su došli i primili su žrtvu za 100 kuna. Jer su bili siromašni. Tako da pitanje je li bilo magarca? Ili je bilo hodanje? Sljedeća stvar, di se rodilo dijete? U štali. Znate, ja često govorim o tome kad ljudi prikazuju kao romantizirano ono, štala, tu je jedna kravica, tu je mali mago, tu su jasle, svuda je slama, onako je toplo i lijepo i tu je malo djetešce se rodilo. To je odvratna slika, tu ti se rađa mala beba, ti trebaš biti čist, trebaš sterilne uvjete, a tu je smrad od krave, njezin izmet smrdi štala, hladno, prljavo, ružno. Tu rađa i stavlja u jasle, to je ona drvena posuda iz koje srču krave i konji. U to je stavila bebu malu. Govorim iz perspektive mama. Govorim iz perspektive, kad se treba roditi beba, moramo kupiti odmah krevetić od 3 soma kuna. Sa pod ovim, pod onim, pa podnica ispod, pa ovakva, jastuk, madrac, strata, tata, rata. A zamisli gdje je Marija stavila bebu. Mesiju. Obećanoga, po anđelu. I da nije bila fajter, a? Da nije bila žena vjere. U egzil. Dolazi pokolj u mjesto gdje ti se dijete rodilo. Imaš malu bebu. I dolazi ti anđel u snu tvom mužu i kaže, kupi stvari, kupi ženu, kupi dijete, svi u Egipat. Malo nakon toga dolaze vojnici i kolju djecu do 2 godine. Pokolj. Jel kužite koliko straha, koliko tjeskobe? Jel možemo razumjeti majčino srce? Ženski koncept. Jel možemo malo stati u tu ulogu? Pa vidjeti da je to ono preteško. Vrlo zahtjevno. Pa odvajanje. Evo, nama je to smiješna slika. Isus kaže, zar niste znali da ja moram biti u kući moga oca. Ima 12 godina. Znate koliko su ga tražili? S bolom u duši, veli. S bolom smo te tražili, otac tvoj i ja. Znate koliko su ga tražili? 3 dana. Pa tebe bi tvoja žena udavila prvu večer. Da ga nisi našao. Samo jastuki. Evo ti napak, kad ga nisi našao. Prvi dan. 3 dana. S bolom su tražili majka i otac, pa di je, jel kod ovih susjeda, jel tamo, di je, šta će biti malom, jel ga Isis ukrao, ko je, šta je? Jel razumijete šta znači izgubiti dijete na 3 dana? To ona sve kao majka prolazila. A zašto? Zato što je on im mali odgovara, pa zar niste znali gdje ja trebam biti? U kući svoga oca. Uopće nije smiješno. Kužiš, mami, uopće nije smiješna ta situacija. Jel istina? Pa znate ono kad nema djeteta 2 sata, pa se uzrujate. Nismo ga vidjeli, di je bio? Pa to bi bilo kopanje očiju čovječa, da nema maloga 1 dan. To je ona sve prošla. Malo bi vam zavrtio
Znači to, filmovi, slike, statue, one često određuju kako mi nekoga doživljavamo. Ali ja bih volio nekoliko samo povijesnih elemenata dati o njoj, pa da možemo malo imati neku možda drugčiju sliku. Bliskog istoka, jel? Malo drugčije. Ili kako bi to danas izgledalo, suvremeno? Možda prije ovako. Ili ovako. Zašto vam to pričam? Prvo bih volio da znate jednu stvar. Ona vam je dobila ime na Mojsijevu sestru. Znači Marija, njezino pravo ime je Mirjam. Znači nju je njen muž zvao Mirjam. Mirjam, jesi skuvala ručak? Pa šta šutu? Mirjam. Znate šta znači Mirjam? Mirjam znači uporna, čak tvrdoglava. Je li joj to bilo potrebno za njen život? Je li tako? Drugo, bliski istok luk. Znači, ovo, ono, bljeda pa malo rumeni obraščić, onako poluanemija. Ja razumijem, to nema nikakve veze. Evo, ovdje sam vam stavio slike kako otprilike izgledaju djevojke, mlade žene na Bliskom istoku. Znači, to je tamna koža, ljudi, to su tamne kose, to je sve suprotno od ovome, to je Mediteran, ako hoćemo već nije Marija Bistrica, nego onda bar Dalmatinka. Jel? Treća stvar, ona je tinejdžerka. Znači, ona je u svojim godinama ona je najvjerojatnije mlađa od Lani, a ne kao Mateja, recimo. Znači ne mlada žena, kad mi kažemo mlada žena, onda mislimo recimo neko koje Matejine dobi, mlada žena. Ali ona vam je mlada žena u smislu izraelskome tadašnjeg vremena. Znači djevojke se i žene tada udaju sa 15 godina, 16 godina. Znači Lani 18 godina već bi bilo dušo, zašto se još nisi udala? Ok? Znači sad želim da, i to je takva kultura, to je borbena kultura, tamo su žene neke ono, klin i u čelo vojskovođama, razumijete? Tamo, znate, tamo djevojke ovakve kao Lani, cure, one tamo služe po 2 godine vojsku. Znaju repetirati automatsko oružje, znaju postavljati mine i bacati ručne bombe. Znaju priklad s nožem, šuljat se po mraku. Znaju čitati vojne karte, imaju činove. Druga kultura, ljudi moji. Takva vam je bila Marija iz te kulture. To je živa žena. Borbena, puna vjere. Koja je mogla proći ono što nijedna mater ne bi mogla proći. A to je proroštvo koje je dobila za svoj život. Da će joj mač probosti dušu. Nikakva. Nego vatrena, puna vjere. Tvrdoglava ako treba, uporna. Puna života, spremna na žrtvu. Ne ovako. Evo proroštvo. Otac njegov i majka divili su se što se to o njemu govori, kad je došao prorok Šimun i govori o djetetu. I kaže ovako, Šimun ih blagoslovi i reče, Mariji i majci njegovoj, ovaj je evo postavljen na propast i uzdignuće ili uskrsnuće mnogima u Izraelu. I na znak osporavan. Znači, zbog Isusa će mnogi uskrsnuti i dobiti život i mnogi će propasti. On je postavljen kao znak. A veli, a tebi samoj, mač će probosti dušu, da se razotkriju namisli mnogih srdaca. To je bilo proroštvo, ona je to znala. Mač će ti probosti dušu. Šta znači da će ti mač probosti dušu? Znači, proći ćeš kroz takvu bol i kroz takvu patnju kako nije niko prošao. Najblagoslovljenija si među ženama, nosiš veliku slavu, ali proći ćeš kroz veliku patnju i bol. Uz križ su Isusov stajale prva osoba, majka njegova.
I ovo je misao o kojoj sam danas razmišljao, koja mi je bila nekako glavna misao o kojoj sam vam htio reći vezano za njen život, šta možemo učiti iz njenog života. Njegova žrtva je bila da on umre umjesto nas. A njena žrtva je bila da gleda svog sina kako na križu umire umjesto nas, iako bi ona kao majka radije umrla umjesto njega. To je bilo probosti dušu. Roditelji, je li tako? Kad vidiš svoje dijete da pati, radije bi patio umjesto njega. Teže je roditelju gledati kako njegovo dijete pati, nego da sam to trebaš propatiti umjesto njega. Zato je ta patnja veća. Ona je bila, znate, mnogi apostoli su se razbježali. Je li tako? Kod križa nije bilo puno apostola. Bio je Ivan. Ona je u to vrijeme najvjerojatnije bila već udovica. Kako to znamo? Ne znamo sa 100%-nom sigurnošću, ali imamo nekoliko biblijskih tekstova koje nas upućuju na to. Jedan je taj što u vrijeme Isusovog zarobljavanja, smrti, muke, križa, uskrsnuća, nigdje se više ne spominje Josip. Drugi je taj što na križu Isus kaže Ivanu, uzmi, ovo ti je majka, a njoj ovo ti je sin, i kaže od tog časa učenik je uzeo u svoju kuću. Znači da ona ima muža, kako će uzeti tuđu ženu u svoju kuću. Nego ona je, on se je kao sin najstariji brinuo za svoju majku, budući da on polaže svoj život i odlazi, on traži ko će se brinuti i nije dao od svoje krvne braće, zamislite to. Nije rekao svojim braći, a znamo da je imao Jakova i Judu i Šimuna, svoju drugu braću, nije dao njima, nego je rekao Ivanu. Jer Ivan bio nekako onako, čovjek ljubavi, brižan. Razmišljao sam kako mi ovo sve znamo, kako mi to sve znamo što sad čitamo. Piše Luka, a majka je njegova brižno čuvala sve ove uspomene u svom srcu. Znate ko je Luki sve to ispričao? Otkud bi Luka, koji nije bio niti očevidac Isusove smrti i uskrsnuća, otkud bi on znao kako je Marija vidjela anđela? Kako su išli u Egipat? Ako je Josip umro? Kako je znao sve to događaje? Od Marije. Marija je bila živi dnevnik. Ona je pohranjivala ono kad je bio beba, pa kad je imao 12 godina. Ona je sve to pohranjivala, ali nije pisala, nego je pohranjivala u srce. Ok? Tu je pohranila. I to što je pohranila, svima nama danas je ostalo da bismo znali više o Gospodinu, da bismo učili između ostalog i iz njenog primjera o vjeri. Šta znači imati vjeru? Šta znači vjerovati u nemoguće stvari? I šta znači podnijeti žrtvu i patnju da bi se dogodilo ono što je Bog hoće? Ono nešto novo što je meni bilo interesantno je jedno iskustvo koje ona imala. Ne piše nam direktno iz Biblije kako je izgledalo to iskustvo, ali volio bih da malo razmislite o njemu, pogotovo žene. Znači ovako, anđeo kaže njoj. Duh Sveti sići će na te i sila će te svevišnjega osjeniti. Zato će to čedo i biti sveto, sin Boži. Da li dok anđeo to govori njoj, je li ona već trudna? Znači on dolazi k njoj i kaže, Elizabeta, rodica ti je već trudna, a ti ćeš zatrudnjeti. Dakle, da li je dok anđeo s njom priča, je li tada trudna? Izgleda nije. E, a kada je zatrudnjela? Je li nam opisan taj događaj kad je zatrudnjela? Ali da li je postojalo to iskustvo? Možda se to dogodilo ovako. Ona ide na bunar po vodu i nije ni primijetila i vrati se kući i u tom trenutku je bila trudna. Možda. Ali kaže ovako, Duh Sveti će se spustiti na tebe i zasjenit će te. I zato će u tebe biti posađeno čedo, Boži sin, sveto sjeme. Ok, da bi ona rodila, ona ima maternicu, je li tako? I kroz tu maternicu je prošao Gospodin. Mesija je prošao kroz maternicu, je li tako? Da bi dijete u njenoj utrobi od malog sjemena raslo, ona mora imati šta?
za njega spremnu. Jel razmišljamo o tome? Je li u njezinoj utrobi stavljen Isus od 8 mjeseci? Nije. Nego je ona zatrudnjela, začela i beba je rasla. To znači, ili je u njenu jajnu stanicu stavljeno sveto sjeme, ili je u njezinu utrobu stavljena sveta oplođena stanica. Nema treće. Jer iz toga je morala nastati beba, je li tako? Ne znamo ništa o tome i to je tajna i hvala Bogu da je tajna da se ne bi bavili špekulacijama. Ali ono vam što vam želim reći, ona vam je imala jedno iskustvo gdje ju je sjena svevišnjega zasjenila. Jeste vi ikada iskusili da vas je Duh Sveti zasjenio? Jeste li ikad iskusili da Duh Sveti se spusti na vas? A? Jeste iskusili? I znate da je to bilo, jel? To nije nešto što kažeš, pa ja ne znam, možda je, možda nije. Veli, jesi osjetio kad Duha Svetog? Možda jesam, možda nisam. Stari, ako možda jesam, možda nisam, vjerojatno nisam. Znači, Duha Svetog, ako doživiš iskustvo Duha Svetog, onda znaš da si ga doživio. I ona je imala iskustvo koje je anđeo najavio i zbog kojeg je dalje mogla proći ove sve stvari, jer je znala otkud je to iskustvo došlo. I znala je što je to iskustvo. I kad bi bila sama, i kad bi bilo teško, i kad je prolazila, možete misliti kako se ona osjećala u subotu nakon što je Isus razapet. Ja, razumite? On je ono pred njenim očima izmasakriran, prebijen, čavlima zakovan, gol, osramoćen, ono krvavo meso su zamotali u platnu i odnijeli. I ona je željela doći bar da ga propisno sahrani, ali nije uspjela ni to. Jer kad je došla da ga propisno sahrani, on je uskrsnuo. I dogodila se ta slava, pobjede nad smrću. I ona je znala da ona patnja i bol koju je primila kad ju je mač probao dušu, da je sada njezina duša iscijeljena. I postala je živi svjedok koja je sve događaje koje je pohranila u svome srcu prenijela ljudima koji su napisali evanđelja i koji su to prenijeli nama i zbog toga mi danas vjerujemo. Slava Bogu za Marijin život. Slava Bogu za njezino svjedočanstvo, za njezinu upornu, možda čak i tvrdoglavu vjeru, za njezinu ustrajnost i za njezinu spremnost da podnese kao majka patnju koju mogu vjerojatno bolje razumjeti samo majke. Najblagoslovljenija od svih žena. I sve generacije će je zvati blagoslovljenom. Jel možemo onda i mi reći da je Marija blagoslovljena i uzor vjere? Amen.